službena znamenja o kojima sam sada govorio, postojala su ta neslužbena znamenja, dekorativna znamenja, koja su zapravo nastala heraldičarskom maginacijom i prepisivala su se kontinuirano grbovnicima, na taj način su došla i do nas. Međutim, bitno opet istaknuti da ta znamenja zapravo, iako su se odnosila na pojedine krajeve, službeno nisu bila državno znamenje tih krajeva. Primjerice Slovinje ili 3 lovačka psa, odnosno hrta u trku, zatim Hrvatska i Dalmacija, već spomenuti primjeri s lavnim glavama, odnosno rukom s okrenutom sabljom, i taj simbol ruke s okrenutom sabljom je zapravo krajem 15. stoljeća postao službeno, odnosno pretenzijsko halduško znamenje Bosne, koja je tada bila naravno pod osmanlijskom vlašću. Odakle taj motiv ruke sa sabljom, naime Hrvoje Vukčić-Hrvatinić je početkom 15. stoljeća bio zapravo najmoćniji hrvatski feudalac na prostoru Hrvatske i Dalmacije, također i na prostoru Bosanskog kraljevstva, ujedno bio je Splitski Herceg i ovdje vidite primjere njegovog novca s motivom ruke koja zamahuje mačem. Dakle, zašto je došlo do ove izmjene od ruke s uspravljenim mačem do ruke sa okrenutom sabljom? Naime, u kontekstu te zapadnoeuropske heraldike u kojoj je ovaj izmišljeni, odnosno zamišljeni grb nastao, ukoliko bi umro nositelj grba, tada bi se njegov simbol zapravo okretao, i kada je nastao ovaj grb Hrvatske i Dalmacije, dakle imaginarni zamišljeni grb tijekom sabora u Konstanciji, odnosno prvim desetljećima 15. stoljeća, Hrvoje Vukčić-Hrvatinić je već bio mrtav i zapravo zato je taj simbol okrenut naopako, u smislu da ova ruka ne drži tu taj mač, odnosno sablju prema gore, nego prema dolje. Habsburgovci su koncem 15. stoljeća opet vratili onaj izvorni položaj sablje u taj uspravljeni položaj, s tim da je ta sablja tada upravo, dakle, isključivo u orijentalnoj formi, to je zakrivljenoj formi, dok su do tada zapravo postojale i varijante mača i bodeža, pa čak i sablje, kao što ćete vidjeti sad na ovim primjerima. Evo, ovdje su neki od tih, to je primjeri iz nekih od tih grbovnika, opet neizostavni sabor, to je kronika sabora u Konstanciji iz prve polovice 15. stoljeća, odnosno tiskano izdanje iz 1483. godine. Ovdje na početku naravno vidimo i taj motiv ruke u crvenom koja zamahuje mačem u poznatom Hrvojevom misalu, koji je nastao za potrebe crkve Svetog Mihovila u Splitu. Ovdje su također još neki primjeri iz njemačkih grbovnika, primjerice grbovniku Hansa Hagenberga, gdje vidite taj mač. Potom u idućem grbovniku imamo kratki mač, to jest skraćeni mač. Na posljedku ovom zadnjem primjeru vidite bodež. Tako da postoje te različite heraldičke mutacije jednog te istog motiva. Evo ovdje na ovom središnjem primjeru je to doista orijentalizirana sablja, koja je možda imala i veze sa tim aktualnim borbama s Osmanlijama. Tako imamo i sličan primjer grba Kalabrije, gdje se taj mač opet transformira u sablju. Kalabrija je također imala neugodnih iskustava sa sjevernoafričkim gusarima. Dakle, taj motiv se, kao što sam rekao, ponekad pripisivao Dalmaciji, ponekad Hrvatskoj, kao što možete vidjeti na ovim primjerima, i čak i tijekom 16. stoljeća. Dakle, taj običaj prepisivanja jednih te istih grbova se stoljećima zadržao, tako da to doista ništa ne čudi u kontekstu europske heraldike. Evo, ovdje vidite nekoliko primjera gdje taj motiv postaje grb Bosne, dakle pretenzijski halduški grb Bosne, s tim da su taj simbol kao grb Bosne preuzeli i Jagijelovići, s kojima su naravno Habsburgovci imali žestokih borbi za ugarsko-hrvatsko prijestolje. Ovdje na ovom posljednjem primjeru imate upravo takav slučaj gdje je taj grb Bosne postavljen u Pragu 1522. godine u katedrali Svetog Vida na Hračanima. Naime, Jagijelovići su zapravo u toj borbi sa Habsburgovcima popuštali i preuzimali su ta znamenja koja su Habsburgovci koristili, uključujući i ovaj motiv grba Bosne, odnosno ruke sa sabljom, kao i grb sa šahiranim poljima, odnosno grb Hrvatske. Ovdje još jedan zanimljiv grb, dakle to su ta 3 lovačka psa, odnosno hrta u trku, također iz njemačkih grbovnika.
zapravo zašto je taj motiv izabran za grb Slovinja, možda zbog toga što se ovaj lik na njemačkom naziva Winde, odnosno Winden, a taj isti pojam su, to jest naziv, izričaj Njemci koristili za Slaveni, tako da su ti njemački grbovničari vjerojatno tom svojom imaginacijom poistovjetili pojam lovačkog psa u likovnom smislu sa zemljom Slavena, odnosno Slovinja. Zašto su baš bile tri? Možda zbog toga što su te tri najvažnije županije, administrativne jedinice tadašnjeg Slovinja bile zapravo te županije Zagrebačka, Križevačka i Varaždinska, tako da možda je to razlog zašto su baš tri lovačka psa. Dakle, ovdje vidite da se ti lovački psi prikazivali na različite načine, ponekad su bili crni, ponekad crveni, na zlatnoj ili srebrnoj, na zlatnom i srebrnom polju, što sve ukazuje da se taj grb zapravo nije doista koristio kao vladarski grb, nego da je jednostavno bio izmišljen i jednostavno se mijenjao prema potrebama nekih sastavljača grbovnika. Dakle, kako je kome odgovaralo, tako se taj motiv, odnosno ti detalji mijenjali. Dakle, ovdje vidite još jedan prikaz tih lovačkih hrtova u nizu, a ovdje već prelazimo na ono poznato pitanje crvenog, odnosno bijelog ili srebrnog polja. Kao što vidite, u nizu tih najstarijih primjera grba Kraljevine Hrvatske dominira srebreno, odnosno bijelo polje, što je u skladu s heraldičkom praksom tadašnjom, budući da se do kraja 15. stoljeća, odnosno tijekom tog perioda žive heraldike, poštovao taj princip da prvo polje metal, dakle ovdje srebro zapravo označava metal, da je žute bojna bi to bilo zlato i kod tih šahiranih grbova, najstarijih šahiranih grbova, gotovo neizostavno je prvo polje metal, dakle bilo srebro, bilo zlato, odnosno bijela ili žuta boja, dok bi potom slijedila neka druga primjerica crvena, zelena, crna i tako dalje. Ali imamo jedan, ovaj prvi primjer iz oko 1494. godine, zapravo to je prvi primjer grba Kraljevine Hrvatske sa šahiranim poljima, gdje imamo početno polje crveno, međutim pitanje je zašto je to doista bilo tako, možda zbog toga što se do njega nalazio ugarski grb, pa su se ta dva grba zrcalno prikazana, što bi opet značilo da je u tom slučaju, iako tom heraldičarskom analogijom, prvo polje bilo srebreno, odnosno bijelo. Međutim, to dalje ostavljam za neka daljnja istraživanja. Ovdje sam pokušao dočarati kako je zapravo to izgledalo da je početno polje hrvatskog grba bijelo, odnosno srebreno, to je crveno ili, dakle, vidite da u tim prvim primjerima je taj broj polja, dakle, paran. I ukoliko imamo paran broj polja, tada je, recimo, ako je početno polje srebreno, odnosno bijelo, tada je završno polje crveno. A ako je neparan broj polja, tada imamo početno i završno polje iste boje, kao što je recimo na današnjem grbu Republike Hrvatske ili na grbu Republike Hrvatske tijekom onih mjeseci 1990. godine, kada imamo i u tom smislu kada je taj broj polja neparan, tada više do izražaja dolazi to pitanje, odnosno je li zapravo lažna dvojba oko početnog polja, dok je na ovim prvim primjerima zapravo redovno taj broj polja bio paran i zapravo nije bilo bitno kojim poljem, to jest kojom bojom polje ili taj prvi red počinje. Zanimljivo, na ovom također prvom primjeru iz 1498. godine opet imamo taj neparni broj polja i početno polje srebreno, odnosno bijelo. Evo,